Važna vijest u zadnji tren. Svježe i iznenađujuće informacije upravo su stigle do nas. Čini se da je nova pojačanja za Hajduk nadmašila Ronalda i Mesija u vrlo neobičnom natjecanju. Ali pričekajte, sada neću otkriti razlog. Ostanite s nama i pretplatite se na naš kanal kako ne biste propustili ni jedan detalj ove uzbudljive priče. Vjerujte mi, nećete htjeti propustiti ovo. Idemo sada na vijesti. Ovdje u Hajduk Splitu, svaki put kad stigne novo pojačanje, znatiželja navijača doseže vrhunac. I ovaj put nije drugačije s našim novim draguljem, Zvonimirom Šarlijom, novim imenom na popisu naših bijelih. Svi su ludi da saznaju sve o njemu. Zanimanje je toliko veliko da je ime Šarlije vrlo traženo na Transfermarktu, poznatom web mjestu za informacije o transferima i igračima. Pretraga za njim je eksplodirala u posljednja 24 sata, smjestivši ga na četvrto mjesto na ljestvici najtraženijih igrača, iza Mesija koji zauzima šesto mjesto, i Ronalda koji je samo deseti. Nevjerojatno, zar ne? To samo povećava uzbuđenje oko debija našeg novog pojačanja i radosti koju on može donijeti Hajduk Splitu. Svidjela vam se ova objava? Onda ne zaboravite ostaviti svoj like kako ne biste propustili sljedeće vijesti iz prve ruke. Pripremamo mnoga iznenađenja i nećete htjeti propustiti ništa. Sada je vrijeme za vas, strastvene navijače. Ostavite komentar ispod i recite nam što mislite o ovom angažmanu i jeste li uzbuđeni zbog Šarlijevog nastupa na terenu. I ne zaboravite se pretplatiti na naš kanal kako biste dobili sve najnovije vijesti. Vi ste fantastični!